Putokazi nas ove nedjelje vode u Voćin. Ovdje dolazimo zahvaljujući dugogodišnjoj saradnji naše redakcije sa Kulturno-umjetničkim društvom 14. februar iz Debeljaka. A sve opet na poziv Voćinske prosvjete, koja, kako nam reče domaćica najslađe manifestacije na ovim prostorima, Jelena Vučković, radi punom parom. I upravo kolačijada, na koju smo se i uputili, jeste jedna od manifestacija koju već godinama predano organizuju. Večeras imamo najslađi dan u Voćinu. Danas je kolačijada, 4. po redu manifestacija, gdje je podijeljena sama na 2 dijela, kulturno-umjetnički i gastro-takmičarski, gdje se bira najbolji kolač. Recite mi koliko učesnika danas ovdje u Voćinu? Danas, nažalost, imamo najmanje učesnika zbog epidemiološke situacije. Danas su 4 društva, do 100 ljudi očekujemo. Kada kažemo da smo došli u Voćin, gdje smo to u stvari došli, Jelena? Došli smo u prekrasnu zapadnu Slavoniju, došli smo na Goru Papuk, došli smo na naše ognjište gdje smo vjekovima ovdje, gdje su Srbi u Hrvatskoj boravili stoljećima. Kako danas žive ovdje Srbi u Voćinu? Srbi u Voćinu danas žive teško. Teško općenito žive ljudi, ali Srbi najteže. Za normalnog čovjeka što treba jedan put, Srbin se treba 3-4 puta potruditi da to uspije i vratio se na svoje srušena ognjišta, zgarišta i to je sve ponovo zidao, tako da je vaskrsao kao Feniks i ipak ustrajemo. I evo vidite, mi 12 godina postojimo, što je jako velika stvar. Ima li pomoći iz centrale SKD-a iz Zagreba? Centrala nam jako puno pomaže, 99% smo sufinancirani od centrale, od Virovitičko-podravske županije i od općine Voćin, koja je lokalna tu samouprava, ali nas velikom podrškom pomaže. Ovaj dom dobijamo besplatno, što je velika stvar, financijsku pomoć za sve naše manifestacije, tako da smo zadovoljni sa te strane. Kada su u pitanju gosti koji su večeras ovdje došli u Voćin, evo, mi smo došli iz Banja Luke, ali vidjeli smo i još neke autobuse parkirane ovdje ispred društvenog doma. Tako je, nama su došli najdraži gosti iz Republike Srpske, uvijek i volimo tako reći, jer sa Draganom Kavićem smo stvarno jako dobro povezani i sa svim njegovim učesnicima, sa svim ljudima, bili smo tamo, bili smo Debeljacima, bili smo prekrasno ugošćeni, 5 godina već surađujemo i evo, nadamo se sljedeće godine da ćemo nekako povezati se, bratimice, i da ćemo to poveljom označiti. Drugi su iz Silaša, iz Osječko-baranjske županije, naše komšije iz Slatine i iz Pakraca očekujemo. Kada ste pomenuli već KUD 14. februar u Debeljacima, kako je počela ta saradnja, kako ste se uopšte upoznali? Ja se tačno ne znam kako je to počelo, ali mislim da je to preko crkvene opštine Stapari, jer smo sa Milanom Predanovićem imali izuzetnu suradnju i mislim da je to nekako Milan predložio njih ili je spomenuo Dragana Kavića, onda sam ja kontaktirala Dragana i evo, kažem, 5 godina uspijevamo surađivati. Jelena, kada je u pitanju Voćinska prosvjeta, nastupate li, idete li, putujete li? Voćinska prosvjeta broji 30 članova, od toga su aktivni 15, baš da igraju. Imamo problem jer je starije stanovništvo. Vratili su svi stariji ljudi, nemamo mlađih. Možda je najmlađi dijete prvi srednje i jako se borimo s tim. Ali smo prešli na nekakvu etno-pjevačku grupu da se jednostavno ne ugasimo, da održimo svoju tradiciju. Putujemo, bili smo u Novom Sadu prije nekoliko godina, učestvovali smo u obaranju Guinnessovog rekorda, putujemo preko 10 nastupa godišnje, što Srbije, što Hrvatske, što Republike Srpske. Bili ste u Banja Luci, dolazili ste u Banja Luku, nastupali ste u Banja Luci? Jesmo, nastupali smo u Banja Luci, bilo nam je prekrasno. Dragana bi pohvalila kao domaćina i kao gosta. Ne znam šta mi je preče reći, da li je bolji domaćin ili da li je bolji gost. Na kraju pitat ću te koliko je važno što vi postojite ovdje, što vi radite ovdje, kolika je vaša uloga u očuvanju tradicije i običaja srpskog naroda ovdje na obroncima Papuka, na obroncima Psunja, ovdje u zapadnoj Slavoniji? Naša uloga je najveća, mi smo jedini. Mi smo na cijeloj Virovitičko-podravskoj županiji, mi smo jedino društvo koje za smotru okupi 800 Srba, što je danas skoro nemoguća misija u Zagrebu, a kamoli u ovako maloj sredini kao što smo mi. Mi putujemo iz 7 različitih sela na probe, tako da smo mi svoju misiju uspjeli. Mi učimo djecu, srpski jezik i kulturu, mi smo uspjeli, mi smo svoje sačuvali, čuvat ćemo s koljena na koljeno i prenositi dok su god naše pokoljenja tu. I to jeste cilj cijele priče, sačuvati tradiciju i običaje, našu kulturu. A to je nekako cilj i našeg Banjalučkog kulturno-umjetničkog društva 14. februar. Ovakve manifestacije, kažu, daju im krila, da dodatno rade, da animiraju mlade, da se pokažu u najboljem svjetlu. Lana Ćurlić sa nama je ovdje u Voćinu. Lana, koliko dugo si ti članica Kulturno-umjetničkog društva 14. februar? Reci mi, jesi li zadovoljna svojim dosadašnjim radom i onim što si naučila u KUD-u? Pa naravno da sam zadovoljna, zato što
stekla sam i nova znanja o igri i nova poznanstva u društvu i ja sam već članica 9 godina, jako sam zadovoljna i drago mi je što sam izabrala zapravo u 14. februar i samim tim folklor. Šta je u toj cijeloj priči najljepše? Možda putovanje? Pa jeste putovanje zato što opet tu i vidimo nešto i također upoznamo se sa raznim društvima, ostalim, tako i stičemo razna poznanstva. Sad ću te pitati gdje si do sada sve išla i gdje si sve putovala? Pa ima raznih putovanja, imamo na primjer posljednje što je bilo u Makedoniji u Ohridu, to mi zapravo ostavilo jako lijepo sjećanje. I evo večeras ovdje u Voćinu, šta ćete izvesti, čime ćete se predstaviti domaćinima ovdje? Mi ćemo izvesti 2 koreografije, to su igre iz okoline Leskovca i Bosiljogradsko krajište, odnosno miks. I nadamo se da će se svima svidjeti. I na kraju šta poručiti svima onima koji žive u Debeljacima, a još uvijek nisu članovi kulturno-umjetničkog društva 14. februara? Pa mislim da je to normalno da se naravno pridruže nama jer stiču sve što im ističemo i zapravo mislim da će im biti drago. Dajana Koričanac, članica je također kulturno-umjetničkog društva 14. februar iz Debeljaka. Dajana, koliko dugo? Pa može se reći 6 godina. 6 godina. Šta si ti naučila za ovih 6 godina? Pa dosta igara i mnogo o mome narodu i o našem porijeklu i kako su ljudi prije se oblačili i njihove kulture, religije i sve. Koliko je sad ova cijela priča oko kulturno-umjetničkih društava bitna da se sačuvaju tradicije i običaje? Pa što su naši potomci radili, potrebno je da i mi naslijedimo, da se to ne bi zaboravilo. Treba da naslijedimo to, da se ne zaboravi, zato što je to što su oni radili bilo je jako hrabro i sve što smo mi preživjeli Srbi kao naš narod, svi ti ratovi, to treba da se zabilježi i ostavi u našim pamćenjima. Reci mi, šta je tebi najljepši dio cijele ove priče? Da li su to koncerti, putovanje, nastupi? Pa može se reći kada smo putovali u Ohridu, u Makedoniji, to mi je jedno od ljepših putovanja što smo imali. Večeras ovdje u Voćinu? Naravno, prelijepo je, sviđa mi se drugi društve, veoma mi se sviđa njihova nošnja, kolači ova... Voliš slatko? Naravno, naravno. U svakom slučaju, kažu, najsnažnija manifestacija, u to ne sumnjam, obzirom da razne vrste kolača su večeras ovdje, a vi ćete se večeras predstaviti čime? Pa predstavit ćemo se štrudlom koja je napravljena od marmelade i od oraha i također ćemo se predstavljati i čokoladnim mafinima, ništa ljepše od njih. Torta? I naravno imamo tortu kao poklon za KUD koji nas je pozvao. Uspjeli smo u namjeri da očuvamo našu tradiciju i običaje, kaže predsjednik KUD-a Dragan Kavić. Kaže da je i ovaj nastup i putovanje u Voćin jedno od najdražih, jer žele pružiti najveću moguću podršku naporima ovdašnje prosvjete, da sačuvaju tradiciju i običaje srpskog naroda na ovim prostorima. Prelijepa je manifestacija, domaćini su jako ljubazni, dočekuju nas sa velikom radošću, drago im je kad mi iz Republike Srpske dođemo da ih posjetimo, mi se vrlo rado odzivamo. I mi smo ovdje došli sa tortom da ne obrukamo Banja Luku, već da je predstavimo u najljepšem mogućem svjetlu. Tako je, mi smo donijeli kao poklon jednu tortu, vidjet ćete kasnije,
a i djeca su napravila kolače, pa ćemo učestvovati u kolečijadi. I u takmičarskom dijelu programa. I u takmičarskom dijelu programa, a moram da kažem da smo donijeli jednu jako lijepo šljivovicu, da ih probaju naši šljivovici iz Banja Luke. Reci mi, Dragane, šta će to večeras Kulturno-umjetničko društvo 14. februar izvesti ovdje na sceni? Pa večeras ćemo se predstaviti sa igrama iz okoline Leskovca i sa jednim miksom sa, kažemo, Bosilegrad. Nešto slično tome i predstavit će se jedna djevojčica sa pjesmom sa Kosova. Reci mi sad, Dragane, koliko ovo znači i vama da dođete ovdje u ove srpske sredine u zapadnoj Slavoniji koje se, možemo reći, grčevito bore da sačuvaju tradicije i običaje ovoga kraja, ali tradicije i običaje srpskog naroda koji ovdje živi vijekovima? Pa za nas, kao Srbe sa one strane granice, da kažemo, znači puno. To nam daje nekakav motiv da još bolje radimo i želimo da im pomognemo, da dođemo, da kažemo da nisu sami i da u svakom momentu mogu računati na nas na sva načine. A mi ćemo Jelenu Vučković, ekipu iz Voćina, pozvati u Banja Luku. Obavezno. Bili su nam gosti već nekoliko puta, uvijek su nam dobri došli, dragi su nam gosti i ove godine, ako budemo pravili zbog ove situacije kakva jeste, vrlo rado ih pozivam da nam budu gosti. Na kraju, Dragan, evo, pomenuo si tu situaciju takva kakva jeste. Koliko je u cijeloj priči ova pandemija virusa korona uticala? Evo, pričali smo malo prije sa Jelenom, večeras kaže najmanje ljudi od kako kolečijada postoji. Ali koliko je cijela ta priča sa pandemijom virusa korona uticala i na vaš rad, na rad Kulturno-umjetničkog društva 14. februar? Pa dosta je uticala, pošto mi smo poznati kao društvo malo, a izvodimo puno nastupa. Mi smo otprilike svake godine izvodili od 50 do 55 nastupa. Ove godine ovo nam je 16. nastup, izlaz iz Banja Luke. Imali smo malo na Ohridu, na Neumu, malo smo bili u Crnoj Gori, u Kotoru, evo sad smo u Hrvatskoj, ostali smo dali po Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Uglavnom, da kažemo tako, negdje oko 20% smo programa izveli što smo zamislili. Broj putovanja se smanjio. Jeste, broj putovanja se smanjio, ali nažalost i broj djece se sve više i više smanjuje. Dobro, neka ova manifestacija možda bude i poziv svima onima koji još uvijek razmišljaju šta, a žive na potezu Vrbanja, Debeljaci, Česma, da se jave u Kulturno-umjetničko društvo 14. februar, jer vi zaista i pored svega ovoga puno putujete i puno radite na očuvanju tradicije i običaja srpskog naroda. Hvala Ljubinko. Bilo bi to dobro kad bi ta omladina ili roditelji da malo tu djecu natjeraju, da kažem, jer ovo što mi radimo, to smo mi. Ovo je kultura, ovo je naš identitet. Znači, naša nošnja, naša tradicija, na kraju krajeva, to smo mi. Okupiti Srbe koji žive na ovim slavonskim prostorima u rad folklornih društava nekako je već godinama najvažnija misija svih onih koji se ovdje bave kulturom, jer se tako nekako ponajbolje čuvaju tradicije i običaji, kazaše nam. Tako u Slatini već nekoliko godina prosvjeta okuplja sve one koji kroz rad pjevačke grupe rade na očuvanju tradicije i običaja ovog kraja.
Tako je, dolazimo iz Slatine, nekadašnje Podravske Slatine. Punom parom radimo, bez obzira na ovu koronu, održavamo probe 2 puta nedeljno, znači utorkom i četvrtkom. Pripremamo se kao da je sve u redu, odlazimo na nastupe gdje je to moguće, evo tako smo i večeras ovdje. Jako nam je drago što možemo makar negdje pokazati svoje umjeće, odnosno naš rad. Radimo, evo, mi smo u biti mlado društvo, recimo, djelujemo tek 5. godinu. Imamo oko 20-ak aktivnih članova, imamo postavljeno 5 koreografija. Evo sad danas smo po prvi put imali i pjevačku grupu. Malo je možda bilo problema, ali izdržali smo sve to. Ide nekako. Recite mi, imali novih članova, uspijevate li omasoviti društvo? Pa za sada nemamo novih članova, nažalost mladi nam odlaze, djeca još uvijek nisu zainteresirana i to je žalosno što i roditelji neće da potiču djecu da nam pomognu svemu tome, ne znam zbog čega, da li iz straha, da li zbog ove korone, da li zbog neznanja. Pokušat ćemo se, potrudit ćemo se da uz pomoć našeg oca Dragana da uspostavimo i taj kontakt sa djecom. Nekako čini se najvažniji posao svih vas ovdje u prosvjeti da nekako animirate svoje mlade da svojim radom i svojim učešćem sačuvaju našu tradiciju i običaje. Tako je, da naravno da prenesemo ono što mi znamo, što umijemo, što učimo i mi još uvijek, mada je puno toga zaboravljeno, kopamo po svim i svačim, grebemo na sve moguće načine da dođemo do izvornih i nošnji i pjesama i igara i svega toga i da prenesemo to na našu djecu koliko je god to moguće. I kako se snalazite za nošnje, kako se finansirate, pomaže li centrala u Zagrebu? Da, pomaže nam naša Virovitičko-podravska županija, vijeće Virovitičko-podravske županije, malo nešto sami, imali smo nešto svoje nošnje, tako uglavnom pomažemo se svi, što crkva, što županija, vijeće i tako, pomažemo se. I kažu kada niko ne dođe u Voćin, Slatina je uvijek tu, vi ste tu najbliže, evo mi smo danas došli iz Banja Luke, tu da smo da hajde tako kažemo da veličavamo ovu manifestaciju, ali ovo je jedna zaista lijepa manifestacija koja ima i svoj značaj i karakter, a čini se ujedno i najslađa manifestacija. Da, tako je, najslađa manifestacija jeste. Mi smo svaki put ovdje i drago nam je i uvijek rado dođemo ovdje, oni također kod nas isto dođu. Mi smo tu blizu, družimo se, pomažemo jedni druge, zajedno smo. Iz Silaša u Voćin stiglo je kulturno-umjetničko društvo Zora. I oni kažu rade punom parom. Cilj je vele isti, sačuvati običaj i tradiciju, jer to je ujedno i garancija opstanka jednog naroda. Mi se već ne možemo ni reći, niti smatrati da smo ovdje gosti, pošto smo mi godinama već tu učesnici. Volimo tu doći, lijepo nam je, domaćini su izvrsni, tako da eto nas svake godine. Sa čim ste došli u Voćin? Ugoste se uvijek, dođe se nekakvim poklončićima? Došli smo sa kolačima, pošto je kolačijada, tako da mi ne smijemo da to propustimo, sa 6 vrsta kolača za takmičenje. Dobro. I sa koreografijom koja je najvažnije biti večera, sa Šumadijom. S igrama iz Šumadije. Večeras nam dolazi Šumadija iz Silaša, a također dolazi kolači iz Silaša i bit ćemo tu u takmičarskom dijelu programa. U takmičarskom dijelu jeste. Koliko dugo postoji Zora? Pa mi smo neki 15 godina, relativno mlado društvo, ali eto, opstajemo, ništa nas nije prekinulo, evo čak ni ove, mada možda malo nekog zatišja zbog ovih svih tih situacija vezano za koronu, ali radi se. Sad čak imamo, s tim se i hvalimo, malenu grupu, znači to su dečica od 4 godine pa do... Znači podmađujete društvo? Jeste, i u planu nam je veterani koje treba da starta svaki dan, očekujemo da počne grupa veterana, znači od mojih godina pa nadalje. Svi su dobro došli. Branka, ima li podrške i od koga podrška stiže? Pa imamo podrške, lokalne podrške od naše opštine, onda imamo savjet za nacionalne manjine iz Zagreba, najveći dio te podrške financijske, mislimo, zajedničko veće opština, tako da je sve u svemu plivamo.
Na kraju, zanimalo nas je kako se danas uopšte živi na ovim prostorima, kako žive Srbi ovdje. Odgovore nam je dala Zorica Uskoković, predstavnica Srba u opštinskom vijeću, odbornica SDSS-a. Na samom početku priče, samo riječi hvale za rad prosvjete je imala, jer kako nam je i sama rekla, oni ovdje rade odličan posao. Naša Dragica i Jelena, Dragica kao predsjednica i Čika Pero, oni organiziraju to sve i okupljamo se i dokle god budemo mogli radit ćemo to. Zorice, koliko to znači srpskom stanovništvu ovdje što ima bar tih nekoliko manifestacija gdje se može okupiti, prikazati ono što su i naša tradicija i običaje, ono što se nauči tokom godine i da se malo družimo. Evo, mi smo došli iz Banja Luke večeras ovdje. Da, dobro nam došli. Pa dosta znači. Ljudi puno rade i onda je ovo jedno olakšanje, što bi rekli, da se okupimo, družimo se i veselimo se. Jeste mi kako žive Srbi danas ovdje u većinu? Pa dobro. Gledamo da smo dobro sa zajednicom, jedni drugima pomažemo. Nije danas lako nikome? Nikome nije lako, da se zna, tako da koliko god se može, uvijek se pomaže. Ono što je možda simptomatično, bar to smo mi zabilježili snimajući zaista puno po Lici i Dalmaciji, jeste nekako čini se da je ulaskom Hrvatske u Europsku uniju dosta mladih ljudi otišlo. Kako se vi borite sa tim ovdje ljudi? Pa nažalost i ovdje je, dosta ih je otišlo u inozemstvo, tako da baš je zagustilo što kažu, ali opet se trudimo nekako da se to zadrži stanovništvo. Eto, općina Voćin je sad prošli tjedan imala i kestenijadu i oni isto to održavaju svake godine i tako trudimo se koliko god je moguće to. Poljoprivredni proizvođač, recimo, koji živi na ovim prostorima, ima kakve poticaja, subvencija, može li se preživjeti od poljoprivrede? Pa, koji svugdje, ali ima i poticaja i općina uskače u pomoć koliko god može. Koliko su ti predpristupni i pristupni fondovi i evropski fondovi pomogli da ipak neko se odluči baviti se poljoprivredom, a poljoprivrede, bar ono koliko smo mi mogli snimiti i zabilježiti, može se sastaviti kraj s krajem u Hrvatskoj? Pa ima ih ovdje, baš u Voćinu ima mladih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstva dosta. I to baš, da, OPG-u i to ih baš dosta. Ovdje na području općine Voćin imaju i ovce i lješnjake i tako da ima ih dosta, baš ovdje. Ono što je zadatak prosvjete je da animira baš te mlade ljude da se uključe malo u rad prosvjete kako bi se očuvali naša tradicija i običaj. Tako je, da. I to je priča o Voćinu, o prosvjeti ovdje, o životu Srba na ovim prostorima, o našem KUD-u 14. februar koji godinama dolazi ovdje da podrži njihov rad i najslađoj manifestaciji na ovim prostorima, koja nas je sve nekako i okupila, kolačijadi. I mi smo se ovdje lijepo proveli i obećasmo da ćemo ponovo doći, jer imamo i šta vidjeti i zabilježiti, putokazima vođeni. Stoga vidimo se ponovo u Voćinu.